Želimo postići čisto i njegovano lice s naglašenim konturiranjem, svježinom, lijepo oblikovanim obrvama i sočnim usnama. Kako bi koža bila svježa, a šminka se ravnomjerno rasporedila, najprije nanosimo bazu Baby Skin. Odabrali smo dugotrajni tekući puder 24 sata Super Stay, koji će na licu ostati tijekom cijelog dana ili večeri. Nanosimo ga uz pomoć okrugle četkice za make-up, pokretima od sredine lica prema van. Afiniton korektor nanosimo na dio ispod očiju, utapkavajući ga, a ne razmazujući, i to jagodicama prstiju kako bi se ravnomjerno rasporedio. Za fiksiranje podloge širokom četkicom za make-up nanosimo puder Compact 24 Super Stay, koji će kožu lica ujednačiti, a podlogu fiksirati. Sljedeći korak je konturiranje. Sjenčamo uz pomoć Master Sculpt proizvoda za konturiranje i to prvo nanoseći velikom četkom i nježnim pokretima tamniji dio. Ovu tamniju konturu izvlačimo na onim mjestima koje želimo vizualno smanjiti ili suziti. Na obraze, odnosno rub ispod jagodične kosti i gornju liniju čela i vanjske rubove nosa. Rumenilo u nježnoj nijansi roze ili marelice nanosimo na sami vrh jagodica, zaobljeni dio lica koji se prirodno istakne kada se nasmiješite. Highlighterom, to jest svjetlijim dijelom proizvoda Master Sculpt, blagim pokretima ističemo dio lica tik iznad jagodica, sljepočnice, dio čela između obrva, nosnu kost i vrh brade za postizanje prirodno blistavog izgleda. Kao podloga za sjenilo, ovdje će nam poslužiti sjenilo Tattoo 24 sata, masne strukture u mat bež boji. Nanosi se na cijeli kapak. Iz palete The Nudes, koja daje veliki izbor nijansi za igranje, prvo biramo tamniju nijansu mat smeđeg sjenila, kojom izvlačimo rubove gornjeg kapka, od deblje crte prema tanjoj, a zatim i donjeg kapka. Nešto svjetlijom nijansom smeđe boje nanosimo sjenilo na kapak duž arkade, nježno stapajući četkicom s već postojećom bojom, kako bismo dobili što prirodnije pretapanje nijansi na kapku, a zatim isto napravimo na donjem rubu kapka. Najsvjetlije sedefasto sjenilo iz palete služi nam za isticanje luka obrve, pa ga i nanosimo tik uz obrvu, kao i na unutrašnje kuteve oka, njegov gornji i donji dio, otprilike do polovice kapka. Maskaru Push Up Drama s efektom umjetnih trepavica nanosimo u 2 sloja. Koristite svoj uobičajeni stil nanošenja, ali prije drugog sloja sačekajte da se prvi malo posuši. Za dramatičan večernji urban look, maskaru ćemo nanijeti i na gornje i na donje trepavice. Obrve ćemo oblikovati olovkom za obrve Brow Satin, prvo koristeći dio u boji. Brzim pokretima iscrtavamo crtice prateći prirodni rast obrva i oblikujući željenu liniju obrva. Možemo zadržati i ovaj pedantan izgled obrva, a za sada aktualan obojeni izgled boju jednostavno blago utrljajte spužvicom. Na usne možete nanijeti svijetlo rozi balzam za usne Baby Lips, nakon što ste ih prethodno uokvirili olovkom za usne identične nijanse. Potom slijedi Color Sensational Creamy Matte u boji. Uvijek je važno da nijansa olovke za usne sasvim odgovara nijansi ruža. Za večernji urban look kao s njujorških ulica odličan izbor je Vivid Matte Liquid u jarkoj boji fuksije. Cijeli make-up fiksirat ćemo uz pomoć 24 sata Super Stay spreja, koji će produljiti postojanost šminke i učiniti izgled svježijim.